Pozdrav nacija Dinamo Zagreba. Jeste li spremni za vijest koja će uzdrmati temelje nogometa? Držite se čvrsto za stolice, jer ono što ću vam ispričati je za zapanjiti. I pazite, ne propustite ništa od onoga što slijedi. Odmah se pretplatite na kanal i uključite zvonce. Danas imamo priču koja izgleda kao filmski scenarij. Borna Barišić, taj igrač koji je ostavio trag u Osijeku, a zatim i u Rangersima, spreman je za novi izazov. I pogodite koja je njegova sljedeća destinacija. Ništa manje, ništa više nego veličanstveni Dinamo Zagreb. Da, stvarno je tako. Ovaj lijevi bek, s više od 200 partija za Rangers, vidi kako mu ugovor istječe. I to otvara nevjerojatna vrata za nas. Mogao bi se vratiti kući, u Hrvatsku, i nositi naš dres bez dodatnih troškova. Zamislite utjecaj takvog dovođenja igrača za Dinamo, i špekulacije su u punom jeku. Od ljeta se šuška da Dinamo baca oko na Barišića. Sada se čini da će stvar postati ozbiljna s konkretnom ponudom. Naravno, ima i drugih teškaša u igri poput Rome i Aston Ville, ali tko zna, možda mu srce jače kuca za Dinamo. I ima još. Ako se dogovor postigne, mogao bi napustiti Rangerse već ovog mjeseca u povoljnom poslu. Zamislite samo početi godinu s takvim pojačanjem. Pa, što mislite, navijači Dinama? Hoće li Barišić doći ovdje i zablistati na našem terenu? Ostavite svoj like i izrazite svoje mišljenje u komentarima. I ne zaboravite, pretplatite se da biste pratili svako poglavlje ove uzbudljive nogometne sage. Ostanite s nama, uskoro će biti više. Do tada, veliki pozdrav i idemo Dinamo!